Program obilježavanja Ivanja u Jablanovcu započeo je okupljanjem sudionika kod tamošnjeg društvenog doma, nakon čega je održana svečana sjednica vijeća mjesnog odbora. Protokolarne stvari smo obavili, sad je krenula zabava, ljudi su se počastili, malo osvježili, Joy krenuo sa pjesmom i evo, dvorana je puna, što je najvažnije, znači ljudi se druže, što je cilj ovog svega. Sada ćemo stage prepustiti legendi Joe Maračiću Makiju. Mi smo pročitali na sjednici sitnim slovima 4 papir što smo zadnjih godinu dana napravili i to su dosta velike stvari od ovog doma gdje se sad nalazimo, pa do još mase stvari sa strane, od asfaltiranja prometnica, ceste prema Westgateu, svega i svačega. Jako nam je važna ta poveznica jer mjesni odbor je, ajmo reći, jedna spona između nas i naših mještana koja nas usmjerava u kojem smjeru gradska uprava se treba okrenuti, u kojem smjeru trebamo malo više upregnuti snage i ulagati, te što naši sumještani žele u svome mjestu. Mi smo puno obećali i puno poručili. Ono što mogu reći da radimo na jako puno toga u našem Jablanovcu. Ovaj lijepi naš društveni dom zaslužuje jedno veliko parkiralište što jako muši naše sumještane, pa evo radimo uvelike na tome da to bude čim prije, da mogu svoje limene ljubimce parkirati na sigurno, da to nije kao što je sada na našem igralištu, a i mislimo da bi u doglednoj budućnosti ovo naše lijepo mjesto trebalo krasiti jedan trg, tako da će, evo, ja se nadam u što skoroj budućnosti to se desiti u našem Jablanovcu. Naše prometnice se uvijek obnavljaju, obnova kanalizacije, brinemo o našim najmlađima, a ovaj dom kada zaori dječji smijeh stvarno pokaže svoju puninu. Uvijek dobro prođe i lijepo je vidjeti i puno ljudi uvijek ima i pjevamo i sve one starije pjesme i par novih, ne? I ljudi se sjetimo one lijepe dane kad smo prošli, ljubavne i tako dalje. Baš nema ljepše nego to, da čovjek dođe pa da vidi da ljudi i pjevaju s tobom. Meni je onda drago da ja mogu da i dalje to radim. Meni je snaga, uvijek sam rekao, kad ima ljudi, onda ja njih malo pogledam, ja dobijem tu energiju, razumiješ, to je stvarno tako. Jer da bi sam tu pjevao, onda ne bi tu energiju imao. Ali kad vidiš ljudi ispred tebe, onda ti dođe ta želja i snaga i volja, ne? Grad slušam već od 74. godine, kad sam bio klinc. I prolazim jedan put u Mariboru i slušam pjesmu Džambalaja. Odmah idem unutra i pitam ko to pjeva. Joe Maračić Makiju. Od tada ga pratim i svirao mi je za 50 godišnjicu i Fenti pripremili smo mu i 4 puta, više, 8-9 puta autobus krenuli za Gorišnicu i uvijek ga pratim koliko baš mogu. Da se sjetiš moje suza, da još tvoje srce čuva, one drage divne spomene. Najdraža pjesma može biti stvarno Da se sjetiš mene, ali to je ovako izabrano jer sve su lijepe, sve su što te dirne. Gospođo, vi, kaj se vama sviđa kod Makija? Možda piše mi njegova pjesma novija, piše mi prijatelj stari. I živim po kraju mom, da ove suze manje teku. Ako mi je velika čast da bi pjevao u arenu, kao za pozdrav, ja mislim da bi to bilo onda to, ne, jer dalje ne možeš. Svi pjevači, to nije želja, da postignu arenu, onda sad ćeš više dalje više nema. Piši, prijatelji stari, osvetu piši, a nemoj pisati o njoj. Lesnici još jedan put u siječnju
23. siječnja 7. godine, druge godine.